Citrus ili agrumi zajednički je naziv za rod biljaka koje potječu iz tropskih krajeva jugoistočne Azije. Do Europe su stigli pred slom Rimskog carstva. Osim ukusnim i zdravim plodovima punim C vitamina, citrusi oduševljavaju svojim sjajnim zimzelenim listovima i bijelim cvjetovima jakog opojnog mirisa. Agrumi su skupina biljaka koja raste uglavnom u mediteranskoj klimi, ali sve više je obožavatelja tih biljaka koje žele da takvu biljčicu imaju na svom balkonu u kontinentalnoj Hrvatskoj ili negdje drugdje. Najpoznatiji među agrumima su mandarina, limeta, pomelo i kao hibridi, limun, naranča, grejp, tanđerina i kumkvat. Uz obveznu zaštitu u zimskom razdoblju, uzgajati ih u posudama možete i u kontinentalnim krajevima. Za sadnju biljke u teglu potrebna nam je drenaža. Za to ćemo upotrijebiti šljunak ili komadiće terakote od polupanih lonaca koje imamo. Zatim ćemo koristiti kvalitetan supstrat, prvenstveno supstrat za sadnju citrusa. Ako nemamo takav, onda možemo upotrijebiti bilo koji obogaćen hranjivima. Kako bi u posudi opstali, potrebno ih je nakon svake 2 godine najmanje presađivati i na taj način znači obogatiti tlo u kojem rastu i povećati dakle za jedan broj posudu. A ako nećete mijenjati cijeli supstrat, dakle ako nećete promijeniti cijelu teglu, onda je poželjno izmijeniti bar dio supstrata kako bi se unijela nova hranjiva u samu teglu i pospješio rast biljke. Kako biljka raste, povećava se i njena potreba za prihranom tekućim gnojivom, a ona se obavlja u koncentraciji koju preporučuje proizvođač. Posuda bi trebala za jednu sadnicu ovakvog tipa koja je kontejnirana biti znači zapremine najmanje 30 litara, a onda znači svake 2 godine ta se zapremina treba povećati jer će i biljka sama rasti, postajat će jedno stabalce koje će kroz cijeli niz godina, ako vam opstane, narasti u veliko stablo. Substrat u koji je zasađen citrus površinski je dobro malčirati kamenim oblucima ili korom drveta kako bi se spriječilo isušivanje zemlje. Za agrume je važno da u kontinentalnoj klimi neće opstati tijekom zime vani na balkonu ili u vrtu, bez obzira kako ih zaštitili. Poželjno ih je unijeti u prostor koji nije grijan, a dobro je osvjetljen. Na taj način će oni biti u jednoj fazi hibernacije, dakle mirovanja. I kad krenu topli dani, dakle kad prestane u stvari utjecaj mraza, onda ih se izvadi znači na terasu ili balkon kako bi im se omogućio nesmetan razvoj. Posude u koje su zasađeni u jesen treba unijeti u zaštićenu prostoriju s manje svjetla i temperaturom oko 10 Celzijevih stupnjeva. U takvim uvjetima sadnica ulaze u zimsko mirovanje do proljeća. Zalijevaju se i orošavaju vodom toplijom od 20 stupnjeva Celzija. Sadnice iz sjemena, položenica i reznica slabije su otpornosti na niske temperature, pa ih tijekom zime treba držati na 15 do 18 Celzijevih stupnjeva. Kako bi biljku koja je s posudom teža od 50 kg lakše selili u zatvoreni prostor i izvlačili van u proljeće, dobro je postaviti na paletu s kotačićima. Vrlo je važno kad krenu topli dani biljku izvaditi iz zatvorenog prostora, jer kad nastupe visoke temperature, a biljka se nalazi u zatvorenom prostoru, onda je jako sklona razvoju ušiju. Znači, napašće ih sigurno lisne uši, zato je jako važno tempirati vrijeme kad ćemo bilje izvaditi van, znači u prostor na otvoreno. Ako bi se pojavile bolesti i nametnici poput lisnih ušiju, savjet stručnjaka čime i kako tretirati biljku potražite u biljnoj ljekarni ili u savjetodavnoj službi. Uspijete li u uzgoju bez kemijskog tretiranja, dobit ćete ukusne ekološke plodove, a svojim mirisom i izgledom biljka će oplemeniti vaš životni prostor.